već u petak će biti poprilično puno stvari jasno, ali službeno i sa programom i sa kandidatom ćemo izaći u idući četvrtak, ali u petak ćete puno toga znati. U idući četvrtak? Da, da. Znači ne ovaj tjedan? Da, ne, ne, izaći ćemo već ovaj tjedan sa određenim informacijama vama bitnima, ali službeno predstavljanje kandidata će biti idući tjedan. U četvrtak. Imate pregovore još o koaliciji, ali ćete nekog partnera? Ne, izaći će Most i suverenisti onako kako smo se bili dogovorili, sklopili koaliciju još prošle godine, na takav način ćemo i izaći. Mi smo pokazali svoju uključivost, nama je u cilju zaštita i države i društva, odnosno obitelji, i želja da konačno ova država ima priliku na svoju budućnost sa ovakvom vladom, sa onima koji pokušavaju zamijeniti ovu vladu, a zapravo pokušavaju na drugi način uništiti, Hrvatska neće imati budućnost. Ono što mi možemo ponuditi ljudima i ono što smo im pokazali kroz 4 godine djelovanja, mi smo zaista oni koji su pravi predstavnici građana. Hoće li taj kandidat ili kandidatkinja za premijera nositi onda je blisku u prvoj izbornoj jedinici? O tome ćemo kada dođe vrijeme. Vidjet ćete, bit ćete upoznati sa svim. Kako općenito ide situacija u pare na listi? Kod nas to nikada nije bio problem. Je li se Ivan nudio Krešo Benac za suradnju? Ne. Kako ocjenjujete parlamentarizam zadnje 4 godine, jer se nešto u Saboru promijenilo na bolje, na gore, možete objasniti malo vaše viđenje stvari? Jesu li postojale tendence da netko ugasi parlamentarizam, odnosno parlamentarnu demokraciju? Da. Glavom i bradom predsjednik vlade. U barem 2 navrata. U prvom navratu, u trenutku kada je nastupala COVID epidemija, sjetite se da je taj čovjek pokušao promijeniti zakon na način da izgasi Sabor i da izgasi predsjednika države. I da on bude taj koji predlaže, usvaja i odlučuje. Pa je na kraju, kad je bio osujećen, osnovao stožer koji je zapravo donosio sve odluke i na takav način ugasio Hrvatski sabor. Dan danas se smatra državnom tajnom nabava medicinske opreme, što je suludo. Jednog dana će netko za to odgovarati. U drugom navratu, u trenutku kada je pokušao osujetiti i europskog tužitelja, pa je opet dobio po prstima. To samo pokazuje tendence sadašnje vlade, tendence prema doslovno diktaturi, a ne demokraciji, ne parlamentarizmu.